Pa evo zapravo razgovarat ćemo o tim mjerama upozorenja sa mojom gošćom Ivanom Bilušić, sutkinjom i članicom udruge sudaca. Evo za početak 80% odaziva, gdje je najveći? Dobar dan, evo Udruga hrvatskih sudaca je jutros po svojim ograncima koji djeluju diljem Republike Hrvatske u svim gradovima prikupila podatke koliko sudaca se odazvalo. Evo prema prikupljenim podacima više od 80% sudaca se odazvalo i u mjerama upozorenja su. Imamo nekoliko gradova kojim je taj odaziv čak i 100%, primjerice Općinski sud u Dubrovniku, Županijski sud u Dubrovniku, Trgovački sud u Dubrovniku, Općinski sud u Metkoviću, Općinski sud u Puli, Trgovački sud u Pazinu, tako da ima dosta sudova koji su svi suci u mjerama upozorenja i veliki broj sudova gdje imamo i 90-80% sudaca u mjerama upozorenja. Očekujete li da će to možda sljedećih dana rasti? Pa gledajte, mi ćemo pratiti naravno kakvo je stanje po sudovima, da li ta brojka dalje i raste i svakako ćemo obavijestiti vas ako bude još i veća. Imate li neku procjenu koliko je ročišta odgođeno? Ne, nismo se bavili brojenjem ročišta. Mi smo dali uputu svojim članovima, dakle sucima, da odgovorno pristupaju tome, da procjene u svakome predmetu prema kriterijima koje smo doljeni na zaključcima Upravnog odbora Udruge hrvatskih sudaca, dakle da se odgađaju samo ona ročišta kojim predmeti nisu hitni i ne prijeti nenadoknadiva šteta, bilo da su u prvome ili u drugome stupnju. U petak, čini mi se, ministar Malenica i predsjednik udruge Kontre su se čuli telefonski, novi sastanak nije bio dogovoren, ima li ikakvih novih informacija oko toga? Za sada nema nijekoga dogovora oko nekog termina novoga sastanka, tako da nema ništa novo. Je li ovo ucjena, bijeli štrajk, mjere upozorenja, kako to kaže premijer? Udruga hrvatskih sudaca i mi suci nikada nismo sudjelovali u dijalogu sa izvršnom vlašću, dakle mi kao predstavnici sudbene vlasti sa ravnopravnom izvršnom vlašću smo uvijek komunicirali, vodili dijalog u ozračju međusobnog poštovanja i tako ćemo i nastaviti dalje. I dijalog, sastavni dio toga je i kritika, ali kritika isto mora biti u ozračju međusobnog poštovanja i to je onda na korist od cijeloga društva. Znamo da ste najavili da će ovo trajati 10 dana ako se nešto ne promijeni. Jeste li spremni na nečem popustiti? Mi ćemo održati sljedeći sastanak Upravnog odbora Udruge hrvatskih sudaca 1. veljače, dakle prije isteka ovog dvotjednih mjera upozorenja i tada ćemo odlučiti o daljnjim koracima. Naravno da će ta naša odluka ovisiti o tome što će se u međuvremenu dogoditi. Mi smo otvoreni za dijalog, otvoreni smo do dogovore i nadamo se da će doći do konstruktivnog dogovora. Ali prošli tjedan je premijer bio prilično rezolutan, sigurna sam da ste ga čuli. Možete biti u štrajku, bijelom štrajku sljedećih 10 godina, indeksacije sada neće biti. Mi smo pokazali razumijevanje sve ove godine prema izvršnoj vlasti i prema naravno obvezama koje postaje prema državnoj blagajni, prema situaciji u zemlji. 14 godina smo čekali da se poveća naša osnovica. 2009. osnovica za izračun sudačke plaće je bila veća nego što je to 23. godine bila, tako da doista imamo razumijevanja. Pristali smo i u svibnju 23. pristali smo na dogovor i obećanje izvršne vlasti da će cjeloviti zakon biti donesen do kraja 23. godine. Došao je 31. prosinca, nije izvršeno to obećano, mi samo podsjećamo da je obećanje dano i da ga treba izvršiti. Dakle, niste spremni popustiti na nečemu? Kao što vidite, mi želimo upozoriti javnost na kakva je situacija u pravosuđu. Mi smo isto kao i građani nezadovoljni, želimo zaustaviti negativne trendove, a jedna od suštinskih promjena koja je potrebna da naša plaća bude uz objektivne i jasne kriterije vezana, a ne da ovako ispada kao da mi moramo, ako dolazi do velikih promjena u društvu, inflacije, da mi moramo moliti izvršnu vlast da nam poveća plaću. Ministar Malenica kaže da kad ste odbili ovu ponudu o materijalnim pravima, zapravo ste preuzeli odgovornost i za bijeli štrajk, ali i za posljedice koje će nastati. Izvršna vlast je obećala i sami su odredili rok izvršenja svog obećanja, sami su rekli do kraja 23. da će donijeti cjeloviti zakon koji će se na taj cjeloviti način urediti pitanje naših plaća, a to prvenstveno su ti objektivni i jasni kriteriji, dakle indeksacija, a potom i platni razredi i koeficijenti. Oni taj rok nisu ispoštovali, dakle odgovornost je na onome ko obećanje nije izvršio.
Kakve će posljedice ovo ostaviti na pravosuđe kao takvo? Znamo da se još zaostaci nisu riješili od prošle godine. Ok, tada je bilo još uz bijeli štrajk i štrajk sudaca, sudskih službenika koji je trajao 2 mjeseca. Mi razumijemo da svakoj stranci, dakle svakom građaninu koji ima neki sudski postupak, da njemu je njegov postupak iznimno važan i hitan je i želi što prije da se riješi. Mi zato postupamo maksimalno odgovorno u ovoj situaciji u kojoj smo se odlučili provoditi mjere upozorenja i odgađati rasprave. Dakle, postavili smo najprije te kriterije da to ne mogu biti predmeti hitni u kojima prijeti nenadoknadiva šteta i onda sudac svaki pojedinačno u svom predmetu u kojem je zadužen za suđenje procjenjuje je li nastaje ili prijeti opasnost od takve situacije i naravno da ako prijeti bilo kakva opasnost da će se takvo ročište održati i da u tome neće biti nikakvog zastoja, tako da ćemo odgovorno i dalje to provoditi u sljedećim danima kako se budu odgađale rasprave ako ne dođe do odgovora, da što manja bude šteta za naše građane. Ažurnost je prošle godine sudova pala, čini mi se, sa 107 na 72%. Ažurnost hrvatskih sudova je iz godine godinu sve veća, ona je preko 100%. Mi primamo godišnje priljeve novih predmeta preko 1.200.000 predmeta i kada gledate omjer priljeva i riješenih, mi rješavamo više od toga. Dakle, svake godine preko 1.200.000 različitih predmeta se rješava na hrvatskim sudovima. Usprkos i što govorimo kakva je doista situacija na sudovima, koji su uvjeti rada, nastojimo biti tu što učinkovitiji i trudimo se i odgovorno pristupamo tom poslu u ovim uvjetima koji su nam zadani. Da vam sve ostvare onako kako tražite, mislite da bi to utjecalo na ažurnost sudova i na rad sudova? Pa jedna od čimbenika neovisnosti sudbene vlasti je i upravo i to pitanje objektivnih kriterija za našu plaću i zato smatramo da to treba doista suštinski riješiti i da na taj način doista imamo uspostavljenu trodiobu vlasti. Hvala vam puno. Evo, čuli smo što kažu u udruzi sudaca. Očekujemo nešto kasnije i ministra Malenice pred kamerama. Vidjet ćemo što će reći na ovaj odaziv od 80%.